Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljanju i naravno vašim stavima. Evo, drage gledateljice i gledatelji, iza nas je još jedan vikend. Iza nas je zanimljiv vikend po pitanju radne ili ti možda bolje reći ipak neradne nedjelje. Ja sam se prisjetio, evo, zanimljivo je to, 26. studenog 2019. godine u TV Replici je bila tema treba li nedjelja biti neradna. Evo, možete tu emisiju, znači iz 2019. godine, pogledati na YouTube kanalu Osječke televizije, kao i sve one prijašnje emisije koje smo do sada imali, kojih je iza nas već 300. Tu ste bili poprilično podijeljenog mišljenja i razmišljenja i usudio bi se reći negdje otprilike 50% je bilo za neradnu nedjelju, a drugi 50% je bilo protiv neradne nedjelje. U svakom slučaju, dragi gledateljice i gledatelji, evo danas je 2021. i naša tema će biti treba li nedjelja biti neradna. U svakom slučaju, vaše mišljenje, vaše razmišljenje i vaši stavi po pitanju ove iznimno bitne teme su nam važna, su bitna, jer još uvijek se možda nešto i može promijeniti ili ste ipak mišljenja da se ništa neće promijeniti i da je odluka već donešena. Pa evo, dragi gledateljici i gledatelji, recite nam na 060501555 što vi mislite. Jer ono zapravo što je istaknuo i sam premijer Andrej Plenković, rekao je naša inicijativa se nikako ne kosi sa željom za većim brojem zaposlenih, sa većim gospodarskim rastom, sa socijalnom uključenošću. Dapače, mi smo prošlu godinu izborne kampanje vrlo jasno rekli da želimo napraviti takav zakon u trgovini koji će načelno zabraniti rad nedjeljom, ali će ga omogućiti do 16 nedjelja u godini zbog činjenice što je Hrvatska turistička zemlja, a da je trgovina važna. Izjavio je Plenković također ispred kongresne dvorane gdje se održavao jedan summit. Naravno, taj summit nam nije tema. Uistinu, taj prijedlog je kod nekih naišao na odobrenje, kod nekih nije naišao na odobrenje. Pa evo, dragi gledateljice i gledatelji, što vi mislite? Hoće li se zbog toga možda povećati broj nezaposlenih ljudi u Republici Hrvatskoj ili pak nešto treće? Halo, halo. E, Filipe. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Stari Jankovci. Lijepi pozdrav starim Jankovcima. Ovako. U principu sam protiv da trgovine rade, ali kad sam ja radila, bila sam samohrana majka i jedna plata mi nije bila dovoljna, tako da sam imala radno mjesto, a dodatno radno mjesto nedjeljom u restoranu. Pa šta sad da kažem? Da ili ne? Dobro, ali ovo neradna nedjelja odnosit će se na trgovine, neće se odnositi na restorane. Eto, ako je na trgovine, onda zbilja ne bi trebalo, jer mislim imamo zamrzivače, imamo frižidere, imamo sve moguće. Čovjeku zbilja nije potrebno baš nedjeljom ići u dućan. Eto tako, ja mislim. Evo, zanimljivo. Puno hvala na vašem mišljenju, ugodan nam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Lijepi pozdrav iz Čajkovaca, teta Katarina pri telefonu. Ej, vama isto također, izvolite. Prvi puta vam se javim, slušam vas uvijek, a ovo mi je jako bitna tema danas. Ja sam stara trgovkinja, u mirovini 25 godina sam radila, a 20 godina već ne radim. I ja nikada ne bih dozvolila da se radi nedjeljom. To nije lijepo i to nije uredno. Nemaju djeca ručak, nema, obiteljski život je prekinut potpuno. Kako pa je vama bilo raditi nedjeljom? Nikad nisam radila u onoj državi nedjeljom. Nikad nismo. Subota do 14 sati, od 7 do 14, do viđenja, do ponedjeljka do 7 sati. Evo. Molim. Zanimljivo. Jako. I bilo je lijepo. E, kako je ovo došlo rad nedjeljom? Sve se pobrkalo. Nema se ručak, nema nedjelja, nema se na misu. Jednostavno, pogotovo trgovine. Najviše je žena u trgovini. Istina. Najviše žena, zašto trgovina? Pa kupite si subotom, ljudi moji, sve, pa je lijepo. Šta mora se ići nedjeljom u trgovinu? Neko se zabavlja nedjeljom po trgovinama. A bog me, treba doći kući, pa ručak dati, pa djeca, ja sam imala troje djece, pa suprug na terenu, pa ovo, pa ono. Mogu vam reći, to, ja bi to ukinula. Apsolutno sam za ne.
Evo, puno hvala i lijepi vam pozdrav i ugodan vam ostatak dana. Hvala vam što ste nas zvali. U svakom slučaju, efekti neradne nedjelje bili bi neutralni i uvijek su bili neutralni za poduzetnike, tako neki govore, osim što bi postali na neki način civiliziranija, na primjer, država. Često svi govore da trebamo biti, da se trebamo ugledati na neke druge zemlje, ali evo, na primjer, neradna nedjelja je u Austriji, na primjer. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Šta kazat za rad nedjeljom? Ja sam se izjasnio kad smo imali prije dvije godine, koliko li, prije godinu i pol dana. Ba, između godinu i pol i dvije, da. Tako. Ja sam se izjasnio onda da ne treba zabraniti nikome. Svako ima pravo na rad, a naročito privatnicima zabraniti. Tko je, recimo, Plenković ili vlada da zabrani nekome rad? Gledajte šta, zakonom je zagarantirano svima rad, a i da firme, poduzeća da organiziraju recimo radno vrijeme i rad kojim dan. Radnik ima pravo na jedan slobodan dan, a ne piše to baš da to bude nedjelja. Zašto nedjelja? Nego se mi moramo boriti, Filipe, da onaj tko hoće i tko mora raditi nedjeljom, a to je medicina, doktori, vatrogasci, to je nešto drugo. Rad nedjeljom se odnosi ovaj put na trgovce. Na trgovce, ali nek rade trgovci nedjeljom. Ima ljudi koji bi malo ošli, vidjeli nedjeljom nešto u trgovinama i to, ali se mi moramo boriti da ti radnici koji rade nedjeljom, da oni budu adekvatno plaćeni. Ja u onome režimu sam volio raditi nedjeljom, ja sam radio sam i četvoro djece sam imao, ja sam imao plaćeni 50% nedjeljom za rad. Tog se mi moramo, nije teško. Recimo, imate vi obitelji radnika koji bi ćeo raditi, 50% ipak to nije mala prednost kad dobije dnevnicu veću. Zašto nekome... Pa ne znam, ja bih volio čuti ko to dobije 50% danas, zato što je radio nedjeljom veću plaću, ja tj. Veću dnevnicu. Filipe, 30% je bio prekovremeni rad, a 50% nedjeljom i državnim praznikom. To ti ja životom garantiram. Znači, vi ste u načelu protiv toga da zakonodavac kaže da se jednostavno ne može raditi nedjeljom? Ne, ja nisam jasan da se radi. Da su nekome zabrani da radi. Rad je dozvoljen, a ko jedan dan nek ima u nedjelji slobodan, a je to baš mora biti nedjelja? Da su nedjelja? A ne mislite li vi da smo mi onako tradicionalno društvo, nedjeljni ručak, obitelj, pa da je onako prikladnije da se svi okupimo nedjeljom? Pa to je ko kad bi sada vi rekli da smo mi tradicionalno, da nedjeljom kad idem u crkvu, da iz crkve obavezno moram naići u gostionu popit piće. Pa neko popije piće, netko ode kući kuhat ručak, a netko ode objedovat taj ručak. Pa znam, ja sam... Ne idu svi u birtiju nakon crkve. Ja sam da on ima jedan dan slobodno, a da li to mora biti nedjelja, ja mislim da nije bitno. Hvala vam puno na vašem pozivu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja sam protiv nedjelje da se radi. Jeste vi nekada radili nedjeljom? Ja sam radila i puni radni staž sam zaradila. Subotu nisam radila prvu i jednu u mjesecu i nedjelju. Uh-huh. Radila sam u Liju. Ja sam protiv nedjelje da se radi. Ko mora eventualno negdje na moru, gdje ima gostiju i tako, nek uspostave, nešta nek se radi, ali ovo sam protiv nedjelje da se radi. Znači, u načelu vi podržavate takve izmjene zakona o trgovini. Podržavam, eto. Evo, puno hvala na vašem pozivu, ugodan ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, zanimljivi su argumenti do sada u našoj današnjoj emisiji zašto da, zašto ne raditi nedjeljom. U svakom slučaju treba istaknuti da će se mijenjati zakon o trgovini koji podrazumijeva i zabranu rada nedjeljom. To bi se doduše u prvom redu odnosilo na trgovine i naravno na trgovačke centre. Iako mi sada trenutno imamo neke trgovine i neke trgovačke centre širom Lijepe naše u kojima se jednostavno ne radi nedjeljom. Ja nikoga od njih neću reklamirati, niti je prigoda da bilo koga od njih reklamiramo ili da i možda radimo antireklamu, jer mišljenja su po pitanju neradne nedjelje u našem hrvatskom društvu, a kao što smo i do sada mogli čuti u našoj emisiji, podijeljena. To je za sada ipak više ljudi je za to da se ne radi nedjeljom. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje.
Evo, ja sam isto protiv toga da se radi nedeljom. Nedelja je dan za odmor. Kao što je malo prije jedna gospođa rekla, žene koje rade, pretežno žene rade u trgovinama, nedeljom prave ručak da sa svojom porodicom, da provedu vrijeme sa svojom porodicom. I zato sam protiv toga. A znate šta, Filipica, mora malo i tračati. Idem na jedno mjesto u crkvu, preko puta odmah trgovinu. I ja gledam te naše koje dođu u crkvu, mole se Bogu, i iz crkve odmah u trgovinu, nedeljom, i tako dalje. To se ono morao reći. Onda ja nekad znam otići, pa ja onako volim se šaliti, pa im kažem, evo, se Bogu molili, a sad idete kupovat nedeljom. Tako i protiv toga sam. Osim toga bio sam i ja u Njemačkoj, rekli što u Austriji, u Njemačkoj, u subotom u 3 sata su zatvorene trgovine, ako vam baš nešto treba, niste kupili, na benzinskim pumpama imate kruh, mlijeko i tako te stvari potrebštine koje bi vam hitno trebale, možete skoro na svakoj benzinskoj kupiti, benzinske radnje. Toliko od mene. Puno hvala na vašem pozivu, godan ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. No, nažalost, gledatelji ili gledateljica su prekinuli. Evo, molim vas da nas nazovete. Ja čim dobijem znak da je još netko na liniji, pokušavam skratiti prethodnog gledatelja. Tako da, evo, molim vas da budete strpljivi ili da nas u svakom slučaju nazovete ponovno. Što reći, dragi gledateljici i gledatelji? Razna su mišljenja, razna su razmišljenja. Ima doduše ljudi koji rade 5 dana u tjednu, neki rade 6 dana u tjednu, neki rade 7 dana u tjednu, posebno poduzetnici u Republici Hrvatskoj, i često se kaže ako si poduzetnik to si od 0 do 24 sata. Neki doduše činjenica je da malo teže stignu neke stvari možda i kupiti preko tjedna, ali ipak takvi ljudi nisu većina u hrvatskom narodu. Većina, ipak to je činjenica, radi od ponedjeljka do petka. Naravno, osim vojske, osim policije, osim medicinskih djelatnika, ali opet to je regulirano na druge načine. Radiš noćnu pa si 2 dana slobodan. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, Filipe. Dobar dan. Zovem te drugi puta. Recite. Znate šta je? Dobar dan. Jeste stišali vaš televizor? Jesam, još malo. Znate šta? Ja sam protiv rada nedjeljom. Sad ćete možda reći da spominjem Jugoslaviju. Malo pojače. Za vrijeme Jugoslavije se nije radilo nedjeljom. Radile Stvarno? Su željeznice. Dobar dan. Ma tu sam. Ne morate reći dobar dan. Ja vas slušam. Ali morate stišati vaš televizor do kraja. Onda ne... Da, dobro. Znate šta? Ja sam protiv toga da se radi nedjeljom. Zašto? Pa zato, mi kao veliki smo vjernici i to, a nedjeljom raditi. Pa moraju se i ti ljudi odmarati. Oni bi išli u crkvu. Ne ide se svaki dan u crkvu. Evo, naš prethodni gledatelj je rekao da se može i biti nekakav drugi dan neradan. Pa može biti, a zašto bi bio? Kad god nismo za one države, nismo radili nedjeljom. To nisam znao da se nije radila nedjeljom u Jugoslaviji. Pa Filipe, nisu radile trgovine za vrijeme Jugoslavije. Radili su željeznica, autobusi, vozili... Da, ono što mora. To se mora. A ovo drugo, čuj, zašto bi ove žene radile, ljudi radili po trgovina, a ovi drugi odmarali? Svi mogu sebi nabaviti subotom. Šta treba? Prema tome nije u redu da se radi nedjeljom. I oni bi imali svoju nedjelju i slobodan dan, kao i drugi ljudi. Jel te? Mislim, nedjelja je da se odmara, a mi se vamo tu udaramo u prsa kako smo veliki vjernici, a tjerali bi taj narod da radi i nedjeljom. Pa ako ja ne volim raditi nedjeljom, ne voli raditi ni taj čovjek, mislim, ili žena, nije bitno, gospođa, jel? Evo, puno hvala na vašem pozivu. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pa, evo ovako, to vam je, nije samo pitanje i rada, to vam je i pravno pitanje. Recimo, ugostiteljima dozvolite, a trgovcima ne dozvolite. Znate. Druga stvar je to da vi imate situaciju da cijela proizvodnja zavisi u Hrvatskoj od tih robnih centara, znači lanaca robnih. A zna se dobro da se između 8 i 12% ovisi od godine do godine kupovine obavlja nedjeljom zbog ljudi koji rade
preko tjedna i ne stignu odlaziti u trgovine. I mislim da rad nedjeljom čuva mjesta u industriji proizvodnji hrane i svega ostalog u Hrvatskoj. Ne čuva generalno kompletno, međutim čuva. Određeni dio radnih mjesta čuva. Dodatna iseljavanja nam sigurno ne bi dobro došla. To je jedna stvar. I druga stvar je to da nedjeljom, osim toga, nedjeljom se ljudi nekako izađu van i prošetaju se malo. To je, ajmo reći, način i potrošnje vremena. Tako da mislim da rad nedjeljom uopće nije loš. Za onog ko radi treba biti adekvatno plaćen. I mislim da mislite li da je rad nedjeljom do sada bio adekvatno plaćen i da su se poslodavci držali zakona? Pa gledajte, poslodavci se nisu držali zakona, to je sigurno, međutim možda bi trebalo na tome poraditi malo bolje. Ali svakako treba raditi nedjeljom, dozvoliti im, recimo mali trgovcima to ne ide na ruku jer se određeni dio sredstava potroši u robnim centrima, pa mali trgovci naravno nemaju nikakve koristi od toga. Tako da sve treba uzimati u obzir, međutim, kažem, generalno treba radi čuvanja radnih mjesta u industriji i samih radnih mjesta u trgovini trebalo bi ostaviti rad nedjeljom. Sad da li on treba biti samo do podne, do 3 sata, do 2 sata, 1, to je nebitno, ali treba ga ostaviti. Evo, puno hvala na vašem pozivu, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja sam protiv nerada nedjeljom. I ja ne bih dozvola da radi sa trgovine. Jer kome treba može obaviti kupnju. Ne radi i muže, žena čitave dane. Znači stignu obaviti ovim danima, a nedjelja nek bude za sve nerada dan. Ko može, osobito osim ovi koji rade, normalno policija i to. Da. A nedjelja nek ostane, kažem, a ne pretežno ljudi nedjeljom idu, ne idu ni u kupnju, nego idu malo prošetat, pa možda neko neš malo kupi. To radi razano, da nešto mu potrebno. A bilo je koliko smo morali po 3 dana kupimo, pa smo imali, pa tako bi se i sad navikli. Tako da sam protiv toga. Evo, puno hvala na vašem mišljenju. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Činjenica da neće svima biti zabranjen rad nedjeljom, znači to zapravo radit će oni koji su infrastrukturno važni, poput zračnih luka, poput kolodvora, poput benzinskih crpki, naravno bolnica, ali neće biti previše tih koji neće biti obuhvaćeni, znači ovim zakonom. Tako da nam je i sam ministar Tomislav Ćorić tu priču potvrdio. Svi se zapravo možemo nadati da će onda ljudi, ako i bude to uistinu tako, ako i dođe do izmjene zakona u trgovini u Hrvatskom saboru, gdje će se zabraniti rad nedjeljom, prvenstveno u prvom redu trgovinama, da će onda ljudi jednostavno iskoristiti to vrijeme za obitelj. Jer inače jesmo, to je činjenica, tradicionalno društvo i velika većina vas zapravo nedjeljom provodi vrijeme, ide na rođendane, ide na nekakve obiteljske ručkove, domjenke, nešto što je prigodno obiteljski. Halo, halo. Halo. Dobar dan, Našica. Dobar dan, poštovanje i lijepi pozdrav, Našica. Sad da vam kažem. Recite. Ovaj gospodin koji kaže da nek se radi koji drugi dan, ne nedjeljom, nek uzme Bibliju i Sveto pismo i nek čita. Bog je stvarao svijet 6 dana i 7 se odmarao. Tako je rekao i nama, 6 dana radite, a 7 poklonite meni. A on ne zna da oni koji rade nedjeljom hoće biti na misi. I on isto ima katolika više, on možda to za njega nije važno. Ali mi koji smo vjernici, koji vjerujemo u Boga, koji vjerujemo u Svetu crkvu katoličku, mi se toga držimo i hvala gospodinu Plenkoviću što je to napravio. Ne treba se raditi nedjeljom, onako kako je Bog rekao, tako treba da se radi. Hvala lijepo. Hvala vam, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Nažalost, neki veliki poslodavci u Republici Hrvatskoj rekli su da ukoliko nedjelja uistinu bude neradna, da bi čak 10% zaposlenika moglo ostati bez posla. Sam ministar Ćorić misli da
neradna nedjelja ne bi trebala dovesti do otpuštanja, ne bi trebala dovesti do toga da jednostavno netko nekome daje otkaz. Evo, također ja se nadam da će to biti tako. Halo, halo. Halo. Dobro, poštovanje. Tebe repliti. Jeste, izvolite. Pa znate, htjela bi se javiti u vezi ove neradne nedjelja. Recite. Ja sam inače protiv toga da ne rade nedjeljom. I to je i prije bilo davno. Mislite da rade nedjeljom? Da ne rade. Aha, da ne rade. Da ne rade, jer su to uglavnom ženska radna snaga, bez obzira koje. Ali te žene su non stop na radnom mjestu, imaju svoju obitelj i žene su rastogane kada one da svoje poslove obavljaju kod kuće, imaju djecu, nedjeljom imaju gdje djecu ni ostaviti svi. Znate? Mm-hmm. Mislite li vi da bi puno obiteljskom životu pomoglo to da su jednostavno te žene u većoj mjeri i u manjoj mjeri muškarci sa svojim obiteljima nedjeljom? Ja sam za to da su sa nedjeljom svi slobodne, sve te trgovci. Uh-huh. Jer žene su uglavnom te koje imaju i djecu i obitelj i bez obzira i trebaju slobodno vrijeme, jer njoj u stvari nedjelja bude još više radna nego da ne radi. Znate? Mora ona sve stići to uraditi nedjeljom, što ne stigne drugim danima. Da. I to je jako naporno. Evo, puno hvala na vašem pozivu, lijepi vam pozdrav. U svakom slučaju zanimljivo razmišljanje, dragi gledateljice i gledatelji, jer evo, i po ovim nekakvim potencijalnim i mogućim, vrlo lako mogućim izmjenama zakona, 16, svega bi bilo 16 navodno radnih nedjelja. To jest, pretpostavlja se mogućnost da bi vrhunac, to bio vrhunac, znači turističke sezone, plus nekoliko tjedana oko blagdana, budu pokriveni i da zapravo sami trgovački lanci koji se najviše opiru u prijedlogu mogu namiriti najveći dio potrošnje koji se tada odvija. Sve to zapravo naravno uvijek bilo i bit će u nekakvim ciklusima, barem što se potrošnje tiče. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja sam završio trgovačku školu u onoj partizanskoj državi. Nedjelja se nije radila, a subotom do jedan. Valjda su komunisti predvidili da treba ići u crkvu i neki obitelji i tako. Predvidili sve to. U crkvu oni predvidili, a dobro, ajde. Pa čim je dalo nedjelju slobodno, sad ne treba ići u crkvu jer eto radi se. Da, ako su predvidili nedjelju, tako su komunisti rekli da treba obitelj, tako ne znam ja, neka tradicija, u crkva, misa, valjda su tako predvidili, ne znam s kojeg razloga drugoga. Vama je u pravilu onda simpatično ovo što se nedjeljom najvjerojatnije neće raditi. Ne, hoće, radit će se, ne, Filipe, radit će se, pa 30 godina Hrvati o tom pričaju, nedjelja radna je neradna. Ali evo, ići će zakonske izmjene u proceduru u Hrvatski sabor. Neće ništa ići, Filipe. Ništa? Ugovor između trgovačkih lanaca i Hrvatske države da nedjeljom može raditi. Ništa, morat ćeš ga obeštetiti. Ugovor između trgovačkih lanaca, to bi stvarno morao negdje pronaći. Znate koji je to? Da, ugovor? Da. Ne bi on došao u lanci. Uvjet, ugovor, on prije nego što dođe na tržište, ugovor. Ugovor može raditi nedjeljom. Neće biti... Pa ne može trgovački lanac ili trgovački lanci biti iznad države, iznad zakonodavne, izvršne i sudbene vlasti. Pa nitko nije od njih svetac, oni su firme, da. Tvrtke. Kapital je iznad države, iznad života, iznad naroda. Novac je novac, Filipe, nemoj da te ko prevari da ti priča o bogovima i o državi i o ustavu. Novac je novac i sve je drugo nebitno. Ako imaš novac, onda možeš kupiti sve ostalo. I auto i kuću, ići na godišnji lijekove. Možeš kupiti ono što se novce može kupiti. Ima jako puno stvari koje nisu na prodaju. Ima lišta da se ne može kupiti. Reci mi samo jednu stvar. Ima. A ja ću tebi tisuću da može se kupiti. Da mogu ići na godišnji, da mogu garderobu, da mogu... To su materijalne stvari, naravno. Ne znam šta... I samo mi jedno reci šta ne može novcom. E sad, što je ova gospođa je dobro rekla... Šta ćemo u trgovačkim lancima mahom ženska mlađa radna snaga? Ako bi se ona eventualno udala, a vrtić ne radi subotu i nedjelju. Ko će čuvat djece? E, zbog toga i ne može. Jer nedjeljom, evo kod mene u trgovački lanci, ujutru u 8 nedjeljom, ovim danima u 7 počnu.
E sad, ako bi ona izašla s momkom negdje na sok, na kavu, malo uvečer, a ne može jer ujutru treba biti tamo na radnom mjestu. Da. A ko će dijete, ako je ona u stanu sad, ja sam mogao, eto, mama bila živa, pa baba čuva, recimo, ako ja radim žena. Ali baba je nema, ošla u Zagreb, ošla u Rijeku, ćer, ošla tam, ne znam ja, u Njemačku. Nema ko čuvati. Znači, u načelu vi podržavate da nedjelja bude neradna, ali mislite da se to neće dogoditi? Ne, neće, kapa, ne može. Evo, vidjet ćemo, evo, zanimljivo. Vi ste prvi koji je danas rekao takvo mišljenje, pa gospodin, tako da, evo. 30 godina Hrvat raspravlja o radnoj nedjelji. Onda znaš da u glavu nešto, da ne štima. 30 godina. Znači, ne štima nešto u glavu. Hvala vam puno. Hvala vam, lijepi vam pozdrav, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Izvolite. Ja sam da se nedjelja ne radi. Znači, već postoje općine koje su donijele odluku da se nedjelje ne rade. Znači, općina u Osječko-Baranjskoj, Đakovačka Satnica, Zemeljci, recimo Ivan, koji tamo neke općine već ne rade. Mjesto, recimo, Forkuševci, koji spada trgovina Boso, općinu Viškovci, Boso je donio, isto trgovina nedjeljom ne radi. I kako se ljudi tamo snalaze, pošto im nikako, trgovina ne rade? Odlično. Žive dalje. Žive dalje. Super žive. Mislite li vi da će se ipak dogoditi zabrana rada nedjeljom za trgovine? Pa trebali bi svi načelnici normalni i to doneti odluku. Isto, znači Boso, recimo trgovački centri su dogovorili sa općinama i oni to se ne radi. I ne rade. To je to. Puno hvala na vašem pozivu. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledateljici i gledatelji, zanimljivo je ovo također sve što smo čuli. Iako smo danas imali i gledatelja koji je skeptičan da će se uopće dogoditi takve izmjene zakona o trgovini u Hrvatskom saboru. Iako je sam premijer Andrej Plenković istaknuo da jednostavno i sami koalicijski partneri HDZ-a podržavaju da se i zakonski uredi taj dio priče oko zabrane rada nedjeljom koji se u prvom redu odnosi prema trgovinama. Naravno, radit će i dalje bolnice, radit će i dalje benzinske, znači te nekakve stvari moraju raditi. Nitko nije spominjao niti kafiće i restorane, ali opet ako ideš negdje, ako si opušten, sami ugostiteljski objekti opet najviše mogu zaraditi upravo onda kada se i najmanje radi. Znači, to je zanimljivo. Nekada nemate gotovo nikoga u nekom restoranu, na primjer ponedjeljkom. U nekim restoranima imate. Ali vidjet ćemo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Tok ne rada nedjeljom. Ne bi se trebalo raditi nedjeljom. Ono što je malo prije jedna rekla da se prije nedjeljom radilo za vrijeme Jugoslavije, da se nije radilo. Radilo se, ali samo mješovite trgovine i od 7 do 10 nedjeljom. I bilo je trgovaca da su radili, pola ih je radilo jednu nedjelju, pola drugu. Tako da ipak svaku drugu nedjelju je bila radna. A danas, kad imamo svoju domovinu, Hrvatsku, ja mislim da ne bi žene trebale raditi, jer najviše trgovci rade. U bolnicama rade dežurstva, plaćeni su, jel tako? Policija je plaćena dežurstva, a ovo vam je, i to su državne firme, a ovo vam je privatno, gdje privatnik iskoristi do temelja trgovca i radi cijeli dan. I što je najvažnije, tamo po tim velikim gradovima vam gospoda koja ne rade subotu i nedjelju hodaju po tim velikim novim centrima, po šta ja znam u Porta Novu pa tamo u Zagrebu, i radi takvih koji možda dođu popiti kavu i tako, radi takvih ljudi moraju raditi, odnosno žene, mlade žene. I to, ja sam 100% protiv toga da se ne radi. A prvo, mi smo katolička zemlja, vjerujemo. Nedjelja je dan za misu i za obitelj. I mislim da se to jednom treba riješiti. U Njemačku vam nijedna trgovina ne radi nedjeljom. Ja sam bila malo par mjeseci, niko ne radi nedjeljom. I živi se. A ovdje svi ti njemački centri nema. Tu se iskorištava kada smo robovi. I onda normalno, privatnici, to je privatno, strano, strani u stranim rukama. Koliko se može, gleda se da se uzme, da. Da, to je istina. Prema tome, mislim, tu bi Plenković napravio stvarno jednu veliku stvar. Da ne, i nema, ne. Kupit će se subotom, a ovi koji vole šetati po trgovinama, nek subotom šeću po trgovinama, a nedjeljom nek idu u prirodu. Biće im zdravije nego po trgovinama njuškat tamo i pregledavati, bit malo ko vam kupi. Znate, ja sam bila trgovac i znam šta je to. Uh-huh. Eto, tako da moje mišljenje za ove mlade, kad ih vidim tu da rade, pa to je stvarno
Bogu za plakat. Evo. Evo, puno hvala od mene. Na vašem pozivu. Lijepi vam pozdrav i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Filipe, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Jeste li kad bili na benzinskom ovako pumpi, na primjer, naviše i to? Bilo kad? Idete u benzinu i tako. Jeste vidjeli da se prodaje ugljen, drva, trašak za robu? Da, i zna biti na akciji čak, da. Moli? Zna biti čak i na akciji taj prašak. I sad recite vi meni, hoće li to nastati, ako se zatvori ove trgovačke, a šta ima se zatvori, samo trgovački centri. Naprimjer, u središtu grada, mi u Splitu, nema ni jedne prodavnice da više da postoji, uopće u gradu. U gradu nema. Šta će raditi ona? Šta ima raditi? A svi ugostitelji će raditi. Znači, ugostitelji radi. A šta će zatvoriti? Šta ima zatvoriti? Hajde, recite mi. Znači, ja sam čitao, ima dva dana da će i pekare, ako se zatvore, da će i pekare prodava prašak za robu, prašak za prasude, za mašine, za ovoga, možda čak i ove male kućanske aparate i tako dalje. A ne vjerujem baš da bi to pekare mogle kako bi im se omogućilo. Pa, čitao sam to, Filipe, bio naslov u Večernjem listu. A dobro, napisao. Ali jeste vidjeli na pumpi? Kako bi mogao prodavati netko prašak i ono za jesti, mislim, pa to nije. Pa jeste vidjeli prašak na pumpi? Naravno. Pa onda o čemu pričam? Na velikim pumpama da, i mlijeko sam vidio isto. Ali nema na pumpi ništa nego gorivo, samo gorivo. Znate, pumpa gorivo, nema praš, nema čokolade, nema piće. Pa najveće mladi tamo čekaju u redu po 50 metara, njih 100 čeka u redu, najveće iza 10 ne radi ništa, čekaju za pivo, za ovo, za ono, prije korone, sad se ne smije, jel? Čeka se red, kupuje se sve po cijelu noć. Znate pa mogli su i prije kupiti, realno. Ali onda, govorim, dobro, neka se zatvori rad, ne dio, Filipe, ali onda neka zatvore sve, a nema, jel treba gorivo, dežurna pumpa, ili ako već neće biti dežurna, ali nema benzinska prodavat ništa nego benzinu samo nedjeljom. Nema pekara ništa nego samo kruh nedjeljom i pekarske proizvode, nema sok, nema. Nema manista. Mislite li da bi, na primjer, neradna nedjelja mogla pomoći demografskoj obnovi Hrvatske? Ma šta će pomoć kako popustite ljude? Pa ovi što se javljaju spominjaju Njemačku i Austriju. Pa koliko u nas plaće, koliko u Njemačkoj? Šta ne gledaju druge stvari? Zašto naši ljudi idu u Američku, u onaj Njemačku i Austriju? Što ne pričamo? Pa kolika naša plaća? Šta će ovo jadi bjeda i posljednji za 3-4 ilija kuna, posljednji će ukinuti nedjeljom, pa neće imati od ovih dana niko otići kada nasut, ni u školu, ni u vrtić, ni nigdje. Razumijete? Ovako nekad uvijek kombinira, jedan dan taj mogu iskombinirati. Znate? Šta ćemo mi sve se brčiti od nečega? Mi spominjemo Njemačku i Austriju. Po čemu spominjemo? Po čemu ih spominjemo? Pa oni su ispred nas 100 godina. Pa to je istina. Ali evo, pošto nas vi zovete iz Splita, idealno je to što zapravo zbog turizma bi ipak bile neke nedjelje radne. Ma, Filipe, opet će, ma nema tu puno što se tiče trgovine. U gradu, na primjer, Splitu, nema ništa, nemate ni jedne trgovine. Ona je neko ne radi nedjeljom, nikad, ni jedna. Ni jedna ne radi trgovina nedjeljom u gradu Splitu. Čak ne radi ni pazar, malo šta radi na pazaru. Eto, ja to znam. Znači, ni jedna od, počevši od bilo koje trgovine u gradu Splitu ne radi nedjeljom. Ali rade samo centri. A šta ima? Ima 4-5 centara i šta? To je sve skupa 2000 ljudi. I šta onda? Sad ćemo se praviti pametni i onda svi se kako u Njemačkoj, kako u Austriji. Zašto ne reću kako u Srbiji, kako u Rumunjskoj, Bugarskoj, Makedoniji, Bosni, zašto se sotim? Već se sa Slovenijom mi ne možemo mišati. Znate? Ali dobro, mi smo ispred ovi sviju, ovi drugi. Pa dobro, trebamo se uspoređivati sa članicama Europske unije, realno. A da, Evropske unije, mi smo ušli u Evropsku uniju, moramo sve slušati ovo koliko smo god ušli, ali kako tako, to je više za nas starije, nije to za mlađe, kad tata oni će to provoditi, zaboravit će se sve što je bilo, zaboravit će se domovinski rat, zaboravit će se sve na osnovu toga, razumijete? I to je to. Puno vam hvala na vašem pozivu. Evo, lijepi pozdrav Splitu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Filipe, moje poštovanje, zovem vas iz Vukovara. Lijepi pozdrav Vukovaru. Evo, želim se priključiti na ovo vaše pitanje. Moja Filipe, ovo je sve predizborna caka. 6 godina su na vlasti i vidi, molim te, tjedan dana pred izbore oni narod
valjaju, zamajavaju sa neradnom nedjeljom. Oni to da su htjeli, oni bi donijeli zakon prije lokalnih izbora, pa sjećam se prije ove lokalni izbori kad su bili. Isto pitanje, isto rastojanje, isto dana do izbora. Znači što isto. Koga pamet služi, neka se sjeti lokalnih izbora. 2017. Prošli, znači iste teme, isto sve. Ovo je samo obećanje ludom. Mislite li da će se ipak nakon lokalnih izbora ići u izmjene zakona u trgovini ili ipak ne? Ma moj Filipe, ja ću gol hodat po Vukovaru ako oni taj zakon donesu. Nemojte baš goli. Pa dobro, nisam mislio bukvalno. Da se ne prehladite, mislim, zato, da. Ma, čujte, nema od toga ništa. To je za narod, eto, malo da se narod zanima, ali od toga, moj Filipe, nema ništa. Koji je sa koronom? Evo, korona jedan put nestaje je. 1000 ljudi cijepito, odjedan put korona nestaje. Dolazi turistička sezona, treba spasiti sezonu. Na kraju krajeva, ajmo kao raditi kao saborski zastupnici. Koliko oni rade godišnje, ajmo raditi i mi toliko. Petkom, nedoć na posao, subote, nedjelja mi je slobodna. Pa što nam radi kao saborski zastupnici, ako ćemo tako? Evo, hvala vam. Ma to su priče, narode, otvorite oči. Tjedan dana je pred izbore. Kaka neradna nedlja, bit će vam isto koji prije, još ćete vratiti onaj dodatak za koronu, pa ćete i onaj povrat poreza što se sad dijeli i njega ćete vrnuti, sad će biti porez malo veći. Nemojte misliti da će vam neko nešto dati ono, ako neš za rat, ako se neš sam bort, ma nema od toga ništa što će oni nama dati, oni nama ništa ne daju, oni naše troše, s našim raspolažu, oni nama ne daju ništa i ovo je predizborna caka, znam iz iskustva i ovo je samo obmana naroda, 7 dana ne bati, to ti znaš kako je ona... Kad se najbolja cura udala? Najbolja cura se udaje kad ima najbolju promidžbu. E tak i oni hoće sad da se udaju 5 dana pred izbore da opet privare narod i ništa više. Bili ste mi šaljivi s ovim, evo puno hvala na vašem pozivu. Lijepi pozdrav Vukovaru s ovim, cura se udaje kad ima najbolju promidžbu, ali u svakom slučaju zanimljivo razmišljenje. I drago mi je što se čuju različita razmišljenja i mišljenja. Halo, halo. Ponovo se javljam, Filipe, samo pa... O, dobar dan, evo, izvolite, da dobar, čujemo. Znate šta, ako kod nas ne bude nedjeljom se radilo, ovaj čovjek kaže da Bosto ne radi nedjeljom, nek dođe u Gradište kupit trgovina MC... A rekao je u nekim radi... općinama, čak i naveo dvije općine. Znam ja, Patričar ne radi, da ga reklamiše u Ivankovu. Ali vidite šta će se desiti. Već idu negdje 50% što u Srbiju, što u Bosnu, to dole tamo u Sloveniju, pa za... Ma gdje će sad ići? Ma niko nigdje ne ide zbog ove korone. A proće korona, pa evo vidite da korona, kako izbori idu, tako korona stagnira. Riječi evo, vam se pozlatile, ali... Zapamtite, do petka neće biti u Hrvatskoj više od 150 zaraženih korona. Kod nas se napravio prije godinu dana dječji vrtić, nisu ga otvorili 10 dana, evo, sad je otvoren pred izbore. Pa to je HDZ-ovi trikovi, isti trikovi od rata do sada, ne, sve HDZ. To su, vi me kažete trikovi, ali to su neke stvari koje rade svi političari bez obzira na stranačko opredjeljenje. Bili oni nezavisni ili neke druge stranke, to je jednostavno pravilo takvo u politici. Ali HDZ diktira tempo jer oni su najviše na vlasti i oni su prokuženi maheri za izbore, za sve živo, Filipe. I dogod HDZ vlada u Hrvatskoj, nema blagoslova u ovoj zemlji. Zapamti što sam ti ja rekao. Hvala. Eto, hvala ti. Hvala vam još jednom na vašem pozivu. Godan vam ostatak dana i doviđenja. Zapravo činjenica je ta da i sam šef udruge trgovine rekao da ne postoji jedinstveni stav trgovaca oko rada nedjeljom. Znači, sami trgovci po pitanju rada ili nerada nedjeljom su podijeljeni, dok je istovremeno Hrvatska udruga poslodavaca rekla da pandemija nije dobar trenutak zabrane rada, iz jednostavnog razloga su svi već na neki način pogođeni sa manjkom potrošnje, tako barem neki govore, to je prvenstveno u onoj prošloj godini kada smo imali zatvorene trgovine, trgovačke centre, mnogima je drastično pala
prodaja. Halo, halo. Halo. Dobar dan, gospodin Filip. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Evo, prvi puta zovem. Evo, drago mi je, recite. Što se tiče ove vaše emisije danas, u Sloveniji već jedno vrijeme trgovine ne rade. Stvarno? I, a što se tiče HDZ-a, samo HDZ i niko drugi, jer nije HDZ samo do sada bio na vlasti, bio je SDP i drugi su bili, pa nisu mogli ništa uštimati. Jer moja čerka radi, mi smo se vratili Slovenije nazad, znate. Moja čerka je ostala gore u Sloveniji i ona radi u Milleru. I oni već imaju, još prije korone su zatvorili trgovine i sad polako sve druge trgovine se zatvaraju nedeljom, ne daju. Kaže da moraju ljudi biti kod kuće i da ljudi se moraju odmarati malo kod kuće. I kako gospođo Slovenci gledaju kao narod na rad nedjeljom? Pa znate kako, mi smo gore mirovine zaradili i tu smo došli da je potrošimo dok možemo. I to je lijepo u svakom slučaju. A znate kako, nisu oni nikad imali razlike između nas i Slovenaca. Ja znam kad sam došla tam, su me počele Slovenke uči slovenski, kaže ako hoćeš biti tu moraš se naučiti slovenski. Znate, i stvarno ima stvarno i bilo je svakake ljude, svakake nacije, ali to smo se tako fino slagali u fabriki da je to bilo nemoguće. Stvarno nije bilo nikakvoga prepucavanja još za vrijeme domovinskog rata, ništa. Evo, lijepo je to čuti. Ozbiljno, bez askancija. Evo, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Hvala vam lijepo na vašem pozivu. Evo i što ste s nama podijelili iskustvo iz Slovenije. U svakom slučaju lijepo je čuti da ste bili jednako tretirani i kao svi drugi, kao radnica, kao zaposlenik, jer to i zapravo je cilj svega. Nekim stvarima jednostavno ne treba biti ni nacije, ni nekakvi, bilo kakvih drugih podjela. Treba se gledati čisto znači na posao, radiš svoj posao i to je to. Svatko treba imati priliku raditi svoj posao. Činjenica je ta da ipak vlada želi ispuniti svoje programsko obećanje, a to je da nedjelja bude dan rezerviran za prijatelje i obitelj. Evo i sami gledatelji, to je konkretnije gledatelje, jedan danas smatra da je to jedan od predizbornih trikova, drugi gledatelj smatra da treba i dalje sve ostati otvoreno. Ipak dobar dio vas, gledatelja i gledateljica, smatra da nedjeljom što više ljudi treba biti sa svojim članovima obitelji u svom prostoru, u svojoj kući, na obiteljskom ručku. Ja sam se osobno uvijek najviše veselio nedjeljnim ručkovima. Mislim, tko nije, to je uvijek bio onako nekako najbogatiji ručak. Fino. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Još mi se ne javlja Filip. Ma ja sam tu, samo vi stišete vaš televizor. Pa jesam stisla do kraja, ali vi pričate stalno. Ma ne priča. Kako vi čujete da pričam ako ste stišali televizor? Pa jesam, evo stisla. Ma ne gledajte vi TV, vi sa mnom na slušalicu, može? Ovako, da vam kažem. Da. Ja slušam ove ljude i idu mi na živce sve više. Pa kako mogu govoriti, vi ste mlad čovjek, pa ne znate. Ja sam 73 godine, radila sam isto u trgovini. Subotom se radilo do 1 i amen. Ali ovi prehrambeni artikli, ok, to se radilo do 8 recimo. Ništa nedjeljom nije radilo, kruha niste mogli kupiti, pekare nisu radile. Jer vam jasno, niste mogli kupiti svježi kruh, sve je bilo zatvoreno. E tako, da znate. A sad tu ljudi pričaju, a onda je bila kupovna moć velika, a sad kupovna moć nula. I čija se to roba prodaje? Izvana, ovih trgovina izvana? Dakle, to je talijanska roba, ja sam bila u Italiji 15 godina. Pa kineska. Kineska. I ništa ne radi. Nema tamo trgovina prehrambenih proizvoda otvoreno, zatvoreno. E tako, nedjeljom. Nedjeljom je zatvoreno, da znate. Jo. I šta sad ljudi pričaju tu ovo, ono sad bi išli kupovat, moš misliti o 2000 kuna ili oni koji imaju djecu, pa idite s djecom šetati ispod Drave, idite, nego će ići šetati po trgovinama. Možda tamo gdje imaju one automobile i šta ja znam, tamo MZ-a i već šta ima. Ma dajte, molim vas, pa ljudi su stvarno grozni. Znači, te žene ne mogu i onda kaže, nema natalitet. Normalno da mora biti natalitet, opada u opadanju kad te žene sve rade. Kad će one, moraju kod kuće i peglati, oprati, baciti u mašinu i obesiti, i skuhati ručak i malo s tom djecom pričati. Šta treba djecu u ulica odgajati? A dajte, molim vas, ljudi su stvarno grozni, jako grozni. Evo, puno hvala na vaše mišljenje. Lijepi vam pozdrav i ugodan vam ostatak dana. Zanimljivo mišljenje. Ja se nadam u istinu, evo, i kao čovjek da će
ova situacija oko neradne nedjelje, ako se i naprave izmjene zakona o trgovini, što je najavljeno, to ne znači da će biti napravljeno, iako pretpostavljamo da će se ipak zabraniti rad nedjeljom, da će se onda i poraditi na demografskoj obnovi Hrvatske. U svakom slučaju to bi bilo zanimljivo. Možda bi svi trebali to jednostavno više zagovarati i tako dalje. Jer evo, gledateljica je skrenula pozornost da same majke često imaju jako puno obaveza, jako puno posla i bude jako teško kasnije naći vremena za bilo kakve druge stvari. A svi vi, dragi gledateljici i gledatelji, dobro znate koliko je teško biti roditelj i koliko jednostavno je potrebno truda i vremena da bi se bavilo sa djecom. I mogu se složiti, ako često ne govorim da se slažem s nekom gledateljicom ili gledateljom, zar bi neku djecu te zapravo ulica trebala odgajati. To je zapravo jedan, po meni, čak i najjači argument za ovu cijelu priču. Zapravo, proteklih godina smo mi u Republici Hrvatskoj svjedoci također da Hrvatska ima nedostatak radnika. Tu je cijeli niz raznih poslova gdje i sami ističu Vladi Republike Hrvatske imamo problem sa radnom snagom i oni zapravo u Vladi Republike Hrvatske smatraju da neradna nedjelja ipak ne bi donijela nekakve gubitke po pitanju broja zaposlenih radnika. Mi se svi možemo nadati prvenstveno da će ostati jednak broj radnika kao što je sada, to jest da će taj broj radnika rast. Znači da neće ljudi dobivati otkaze. Jer o čemu bi trebali pričati ako će ljudi dobivati otkaze? Onda je totalno nebitno. Nedjeljna neradna ili ponedjeljak ili utorak, srijeda, četvrtak, ako ti nemaš posao i ako nemaš vlastitu egzistenciju riješenu. Halo, halo. Halo, Filipe, Bog. Dobar dan, Branka, izvolite. Hvala lijepo. Čuj, ja sam zato da ako žena hoće raditi nedjeljom, zašto ne bi radila? Mm-hmm. A s druge strane, čuj, ako ona ne radi nedjeljom u tom centru, bilo kojemu, onda ona mora skuvat ručak pa sve okolo, spremiti sve skupa, pa opet ta žena nema odmora, pa ako nauči muža da lijepo se, neka ga nauči skuvati, jer ako ona radi do 2 sata, ona može lijepo doći da je muž lijepo spremi, ili da baka malo pomogne ili neko, ako radi od 2, ona do 2 sata isto može napraviti ručak. Znaš šta mislim? Znam. Znači vi ste ipak zato da i malo i muževi pomognu. Pa meni je moj muž, kad sam ja sam radila u Njemačkoj gostioni, sam radila sa strane i on je za sina i za sebe skuo, jer ja sam tamo jela, jel, kad sam završila u 2 sata. Ali i tko je radio bolji nedjeljni ručak, vi ili suprug? On je tako dobro pravio da je sin već rekao, mama, tata, boj, skoro bolje skuva nego ti. Jeli? Sam se naučio. Pa da, jer je bio na bolovanju, znaš, prije nego što je umro, ono, 2 godine je bio na bolovanju i ja dođem kuću 12 sati, ono, čeka me, još nije dao ni da ja grabim iz lonca, on je nama grabio, ne smije se po njegovom loncu prčkati, znaš. Znači nije dao ni svoj lonac, pa zanimljivo. Pa kaki, nisi smio ništa brčkati, on je to sve sam nama raspodijelio, možeš misliti da dođem gladno ko vuka, ono sve gotovo. Bilo je super, zato ti kažemo, ali ima puno žena koje bi htjele raditi, a ne da im se da rade. Znaš šta mislim? Da. I negdje prije sam ja bila u jednom velikom centru, neću ga sad imenovati, ovaj imenuje, ne smije se imenovati trgovine i to. Ja sam u nedjelju mi nešto zatrebalo i ja brzo odem tamo. E, nećeš vjerovati, Filipe, bilo je puno ljudi da to ne možeš vjerovati, ja nisam mogla vjerovati. Koliko je bio taj centar pun ljudi? Evo, hvala vam. Hvala vam puno. U svakom slučaju... Ajde, sve najbolje ti želim. I vama također. Sve najbolje želimo. Hvala vam što ste podijelili s nama svoje mišljenje, svoje razmišljenje i svoje stavove. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, praktički smo se približili samom kraju naše današnje emisije. Moram reći, poprilično zanimljive emisije u kojoj ste iznosili svoje stave, svoje razmišljenja i zapravo na neki način i svoja mišljenja
hoće li biti na kraju nedjelja neradna ili neće. Svačije mišljenje je bitno, svačije mišljenje je važno, tako da nemojte nekad misliti ako vam se od nekoga nešto ne svidi da to nije bitno. Bitno je sve što mi kažemo, a nekakav zajednički forma cijele priče se može uistinu lagano na kraju i donijeti. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Slušam svakakvu priču. Filipe, radit se mora. Ako ljudi ne budu radili, dobit će nogu uzicu. I ne tako radit. Kaže ona priča iz Njemačke. U Njemačkoj prehrambene trgovine sve rade do 10 sati. I nedeljom i subotom i sve. A ovdje kod nas da se ne radi. Pa treba dati plata čovjeku. Pa da može da živi, a da ne da misli koliko radi i šta radi. Znači, po vama bi ipak trebalo se to možda regulirati pa da se isplaćuju veće plaće za rad nedjeljom, pa, a ne toliko zabranjivati rad nedjeljom. Treba onaj gospodin što u sindikatu, pa vidim da nije šljive, da nešto kaže za te ljude. A ne da ne radi. Prekinut ćemo i doktori da ne rade nedjeljom. I sestre, pa nećemo, šta ćemo napraviti onda? A dobro, neki rade, dežurstva rade ipak. Ma treba raditi, pa ja sam radio dan i noć, pa nisam razmišljao, samo sam gledao kada ću dobiti koju paru više. Zanimljivo razmišljanje, moram reći. Pa molim, nije razmišljivo. Ako želiš imati, moraš puno raditi, to je činjenica. E, tako je, a ne radi, pa ćemo se šetati sa Trudunom, tamo vamo dan ubijati, pa pitam, ali mi je dosadno. Evo, hvala vam puno na vašem pozivu. Hvala. Lijepi vam ostatak dana. U svakom slučaju, dragi gledateljice i gledatelji, hvala vam na svim vašim pozivima, hvala vam na vašem razmišljenju. Evo, došli smo i do samoga kraja naše današnje TV replike. Treba li nedjelja biti neradna? Ipak vi koji ste rekli da nedjelja treba biti neradna, ste u blagoj prednosti pred onima koji su rekli da nedjelja ne treba biti neradna. Zanimljivo je to bilo čut. Uistinu, spomenuli ste zapravo u ovoj našoj jednosatnoj emisiji praktički sve ono o čemu se piše i govori i po portalima i na drugim televizijama i po novinama, naravno i po komentarima na društvenim mrežama. Svi ste to rekli na jedan svoj specifičan način, ali da, radit se treba i da, svi se možemo nadati da će biti porast broja zaposlenih, a ne da će, evo kako neki iz trgovačkih centara govore da će se morati smanjivati broj zaposlenih. Mi se svi nadamo da se tako nešto ipak neće dogoditi i da će jednostavno plaće rasti. A hoće li na kraju biti rad nedjeljom zabranjen ili ne, vidjet ćemo vrlo brzo u Hrvatskom saboru kada će se glasati o izmjenama zakona o trgovini. U svakom slučaju, gledamo se i sutra u 16 sati. Ostanite uz program Osječke televizije. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja.